Prvi logopedski laboratorij u Visokom otvara se u Franjevačkom samostanu narednog mjeseca. Opremanje je počelo i traje već nekoliko sedmica. Poznato je da su Franjevci u Visokom uvijek nastojali biti odgovorni prema ljudima oko sebe, pokušavajući činiti mir i dobro, ondje gdje mogu i kako mogu. Pa i mi u Visokom, evo posljednje vrijeme, svjesni stanja u društvu, odnosno poteškoća koje imaju mnogi mladi ljudi, djeca, učenici i tako dalje, s obzirom na govorne poteškoće, odlučili smo pokrenuti jedan projekt kako bismo pomogli djeci, ne samo naše Franjevačke gimnazije, nego općenito djeci iz Visokog, kako bi se lakše sladavale govorne poteškoće u njihovoj dobi, u prilikama kojima žive. Zato smo pokrenuli logopedski laboratorij ovdje u krugu Franjevačkog samostana i htjeli bismo besplatno pružati logopedske usluge ne samo djeci, učenicima Franjevačke gimnazije, nego i drugoj preškolskoj i školskoj djeci u Visokom. Htjeli bismo na taj način učiniti nešto dobro i evo, nadamo se da ćemo započeti s radom u sljedećem mjesecu, u februaru. U međuvremenu trebamo nešto još malo doraditi, ove prostorije urediti. Usluge će biti besplatne, tako mi planiramo, jer mi želimo širiti mir i dobro besplatno. Nadamo se i potpori lokalne zajednice, pa na ovaj način i pozivamo one koji mogu da nam se pridruže u ovome plemenitom poslu. Osigurana je stručna pomoć logopeda kako bi se što adekvatnije pristupilo rješavanju problema ovog tipa. Usluge će pružati jedan profesionalni logoped, međutim mi ne možemo davati usluge takozvane medicinske terapije. To je logopedija za djecu predškolske i školske dobi. Ukoliko dođe neko sa govornim poteškoćama, sa medicinskom povješću bolesti, dakle ukoliko nam dođe netko sa medicinskom dijagnozom, nisam siguran hoćemo li moći odmah ulaziti u rješavanje takvih problema, ali svakako ako dobijemo potporu ovdje i lokalne zajednice i ukoliko projekt zaista dobro pođe, možda jednog dana otvorimo i mogućnost da zaposlimo i dva logopeda, da napravimo zaista jedan dobar projekt kako bismo mogli pružati usluge ne samo djeci, učenicima, građanima Visokoga, nego i šire. Jer ovakav jedan posao, ovakav jedna usluga je zaista potrebna u Visokom, s obzirom da nekategorizirana djeca, dakle djeca koja nemaju nikakvih objektivno poteškoća u razvoju, nemaju mogućnosti besplatno, jel tako, dobivati usluge logopeda, a mi odrasli, mi smo to dužni njima pružiti. Djeca imaju pravo dobiti besplatnu pomoć, a to im ovakvi projekti mogu pružiti. Donatori projekta su World Vision, ured iz Zenice, koji su omogućili nabavku vrhunske sofisticirane opreme, kao i CRC iz Sarajeva, koja je omogućila finansiranje renoviranja prostora u kojima će se ove usluge pružati. Još uvijek je potreban određeni namještaj i didaktički aparati kako bi se na najbolji način mogla opremiti igraonica uz logopedski laboratorij. Nadamo se i pomoći lokalne zajednice, pa na ovaj način pozivamo sve one koji mogu da nam se pridruže kako bismo zaista mogli besplatno pružati logopedske usluge onima kojima su potrebne, a kako i osobe koje budu tu zaposlene mogu imati nekakav honorar.